mi se uključujemo u život zajednice, a mi više nismo ovdje samo djeca koja idu u školu. Pa mislim da se na zabavan način usvajamo puno znanja. Znamo da mi možemo nešto promijeniti i pokušavamo to promijeniti. Učenje nečeg novog, ali nečeg novog što je stalno oko nas. Mislim da takav projekt nam pomaže da više radimo jedni s drugima. Građanski odgoj i obrazovanje razgovara s djecom i pokušava ih uvjeriti da ništa nije loše u prijateljstvu.